Glavobolja je, nažalost, mnogima postala svakodnevica. Po statističkim podacima, ona je najčešća vrsta boli. Mnogi su se s njom pomirili i tako žive godinama. Najčešće se radi o simptomu nekog blagog poremećaja koji se lako može dijagnosticirati i ukloniti. No, glavobolja, nažalost, nije uvijek bezaslena. Najčešće primarne glavobolje su migrenske glavobolje. One to sad već većina ljudi zna da je to jedna intenzivna glavobolja koja se javlja uz osjećaj pulziranja u jednoj strani glave, često praćena mučninom, povraćanjem, onda takvim osobama smeta svjetlo, buka i tako. I ako se ne liječi, traje satima i danima u suštini. To je jasno, ljudi koji prepoznaju da je to migrenska glavobolja, oni tada imaju svoje lijekove, uz našu pomoć znaju na koji način da si pomognu i to je nešto što se rješava. Ali ako glavobolja bitno mijenja intenzitet, znači ona je nepodnošljivo jaka ili užasno dugo traje i niti na jednu tabletu ili čepić ili nešto što se uzme ne prolazi, onda definitivno treba potražiti liječničku pomoć, jer i te migrenske glavobolje koje su cijeli život se zna da su migrene, mogu u jednom trenutku zapravo prerasti u nešto drugo i to je onda bitno da uz pomoć liječnika se ustanovi o čemu se radi. Profesorica doktorica Vida Demarin u svojoj ordinaciji pomogla mnogima koji su došli s nesnosnim glavoboljama. Ponekad je i samo razgovor bio dovoljan. Što više znate o uzrocima glavobolje, kaže profesorica Demarin, lakše ćete se s njom moći boriti. Zato sa svojim najbližim suradnicima osmišljava knjigu Jedinstveno u nas. Njome poziva one što pate od glavobolje da pobjede zajedno. Mi smo baš, moje suradnice i ja smo napravili tu knjigu baš sa tim ciljem, da to bude forsira se jedan partnerski odnos između osoba koja pati od migrene i drugih glavobolja, to je zapravo jedno kronično stanje, jer su glavobolje, nažalost, prisutne praktički, skoro bih rekla, cijeli život, uz manje ili veće oscilacije. Ako nađemo dobre lijekove i nešto zgodno složimo po tipu nekih tretmana, mogu se one prorijediti, može im se smanjiti intenzitet, ali oni zapravo uvijek prate osobu kod koje se jave i onda je bitno da ona što više zna o tome zašto se one javljaju, kako se manifestiraju i da joj na neki način ukažemo na način kako može bolje držati pod kontrolom te glavobolje. Mi smo u knjizi stavili težište zapravo baš na tu aktivnu ulogu svake osobe koja ima neki problem sa glavoboljom. Dakle, da ona uz našu pomoć, znači uz podatke iz knjige, ustanovio kakve se vrsti glavobolje radi. Naravno, obično mi uvijek predlažemo određene dijagnostičke metode koje se, znači, uz pomoć liječnika u ambulantama napravi. Onda je jako bitno da svatko vodi dnevnik glavobolje, jer se na temelju tih podataka onda isto iskristalizira o kakvom se poremećaju radi i šta su takozvani otkonci za nastanak, recimo, migrenskog napadaja. A to je ključno, jer kad čovjek identificira te svoje otkonce, onda ih naravno može izbjegavati. To, mislim, je stvarno jedna široka lepeza, od različitih vrsta hrane, preko preskakanja doručka, nepijenja dovoljne količine vode, pušenja, dakle, različitih, znači, životnih navika i prehrambenih stvari. Naravno, u neke situacije ne možemo utjecati, recimo, zna se da se kod mlađih žena često javlja migrena vezana na menstruacijski ciklus, znači tu ne možemo bitno utjecati, ali se može nekim, znači, promjenama isto, možda nekim preparatima utjecati da se smanji intenzitet. Znači, tu je bit, da čovjek identificira ono što mu škodi i da onda to izbjegava. Knjiga nije posvećena samo ženama. Danas sve više muškaraca također pati od glavobolje. I njima će objašnjenja i savjeti biti zanimljivi i korisni. Posebno poglavlje posvećeno je i prirodnim načinima liječenja. Jasno, opet moram naglasiti da je individualizirani pristup najvažniji. Jer ima ljudi koji jako dobro reagiraju na takve, recimo, fizikalno-medicinske procedure, masaže, akupunkture, akupresure i slično, a drugi opet možda ili zbog nekog stava, jedne zadrške i možda nepovjerenja su nekako ne reagiraju dobro. Znači, uvijek ćemo izanalizirati što je za osobu koja treba pomoć dobro i korisno i onda primijeniti takvu vrstu liječenja. Na jednostavan i pristupačan, a istodobno i stručan način, u ovoj korisnoj knjizi objašnjene su najnovije spoznaje o uzrocima i liječenju migrene i drugih glavobolja. Autorice nas uvode u svijet dijagnostike,
te svojim savjetima objašnjavaju kako se dobro pripremiti za liječnički pregled. Knjiga obiluje korisnim savjetima i preporukama koje će nam pomoći da ublažimo ili sasvim pobjedimo glavobolju. Zato će ovo djelo naših znanstvenica postati neizbježan vademekum svakome od nas.